I ćao svima, dobrodošli još jedan klip i danas ću vam pokazati kako da izbavite zube u Photoshopu. Evo skinuo sam jednu sliku s interneta i ubacio sam u Photoshop i sad treba da odaberem Polygonal Lasso Tool. Zatim pritisnut ću Caps Lock da bi mi se uklonilo ovo sa strane i znači sada ću ubrzati snimak da klip ne bi dugo trajao. I evo znači ovo je gotovo i sad znači trebate da odete ovdje da piše image, idete tu i odaberete ovdje da piše hue saturation. Znači možete isto da uradite da uđete u stvari u tom pritiskom na dugme Ctrl L, odnosno Ctrl i pritisnete slovo U. Zatim, kada ste ušli ovdje, znači ovdje kliknete tu i idete yellow, znači da bi promijenio boju samo ovim žutim delovima. Idemo znači ovdje saturation smanjimo ovamo, ćemo tu i ovdje možete malo ovamo pomeriti da bi sam stvario od vaše slike. Sljedeće što bih trebalo da uradite, znači uzmete Dodge Tool i znači sad samo kliknite na pojedinim mjestima. Kako je slika. I eto, znači kao što vidite slika je gotova. I znači, hvala što ste gledali klip, ne zaboravite da lajkujete, šerujete, komentarišete video i da subscribe-ujete na moj kanal. Vidimo se u sljedećem klipu i to je to.